Muškarac kada govori, on priča i on voli da bi dobio, a žena ona daje sebe da bi bila voljena. I tu je razlika između muškarca i žene. Kada prođeš kroz pakao i preživiš, postaješ puno zahvalniji za stvari, ali ipak imaš ožiljke. Zapamtite ovo, naučite pravilno govoriti i ljudi će vas slušati. Nema tužnijeg čovjeka od onog što sreću glumi. Najusamljeniji ljudi su najljubazniji, najtužniji ljudi se najsjajnije smiju, najoštećeniji ljudi su najmudriji. Sve zato što ne žele vidjeti da itko drugi pati kao oni. Oni koji su bezdušni nekada su previše brinuli. Mnogo je načina da se umre, ali samo ljubav ubija. Ono od čega bježiš i ono što tražiš nalazi se u tebi. Ljudi sa velikim brojem tijela imaju nisku sposobnost da vole. Svijet je pun blaga, a među njima je najbolje blago pravedna žena. Pazite kome vjerujete. Nikada ne ignorirajte svoje instinkte. Ljudi zaboravi dobro svoje majke i oca, pa nek te ne čudi kada i tebe zaboravi. Ne plaši se prekida nekog odnosa i otpuštanja istog, jer puno je teže nositi maske i biti netko tko nisi, samo kako bi taj odnos za koji se vezao zapravo funkcionirao. Djeca ne uče iz onoga što im govorimo, uče iz naših postupaka. Žena pokazuje ljubav kroz plač, muškarci pokazuju ljubav kroz ljutnju. Nikada nećete izliječiti svoje rane ako se vraćate onima koji su vas ranili. Žene, ako ste odbili dobrog momka, a prihvatili lošeg, kad te povredi, nemoj da se usudiš da kažeš, svi muškarci su isti. Ako ste se jednom molili za tu sa suzama, nemojte ga slaviti u noćnim klubovima i barovima. Vratite slavu tamo gdje joj je mjesto. Žene vole uspješne muškarce više od lojalnih muškaraca. Muškarci više vole lojalne žene nego uspješne žene. Jaki ljudi noću pate sami, danju se smiju, prijateljima govore samo pola, a roditeljima ništa, pa ne brinu za njih. Zgodnu ženu je lako zamijeniti, uspješne muškarce je nemoguće zamijeniti. Budala sa planom može pobijediti genija bez plana. Najteže u životu je konačno pronaći osobu bez koje ne možete i onda morate živjeti bez nje. Karma nikada ne gubi adresu. Zlo je privlačno i bliže je ljudskoj prirodi. Za dobro i ljubav treba izrasti, treba se pomučiti. Muškarci, nikada ne očekujte dobar odnos sa djevojkom koja ima loš odnos sa ocem. Najbolji način da se nikad ne razočaraš jeste da ni od koga ništa ne očekuješ. Žena koja se može kupiti nije vrijedna imati. Žena koja želi seks s tobom, ona ti uvijek govori ove dvije stvari. Stalno te hvali za tvoj život i govori ti da traži muškarca.
Žene sijaju od čiste sreće pored muškarca kojeg voli. Život treba balans. Moramo prihvatiti i sretne stvari i loše, jer to je ono što gradi naš karakter. Pravi muškarac sve primjećuje, ali ne želi ništa reći.